Pozdrav braćo, imam jedno obaveštenje za vas, a to je da od sljedećeg klipa pa nadalje krećemo da snimamo različiti kontent na Balkan School, znači snimat ćemo svakakve stvari, čak i neke nove što još niste vidjeli na Balkan Schoolu. Tako da eto, da ne bih ja smarao puno s ovim rokanjem i ovakvim klipovima, ja znam da nekad umijem da smorim sa njima, tako da da bih uveo nešto novo u kanalu, to sam smislio, tako da eto, očekujte od sljedećeg klipa pa nadalje nešto novo, neke nove stvari na kanalu i neki novi kontent, ali naravno to je rokanje, tako da eto, nadam se ćete uživati u ovom klipu, a mi možemo preći sada u video. 9, 0 godine, 8, 7, 6, 5, idem riješiti snajkerove po vani. Čutiš, 75, ne, 100, 100, 100, 100, 105k. Daj ti, usara ti. 50k, 0, 0. 800k! Ajde, za kun se majko. 800k, boga mi mu. Daj mi odmah. Aj, slike, slike, vrati replay, vrati replay. Daj odmah. Vidim, što se čvršće držim, brže klizim. Stari propis svijet i novi svijet u igri. Više neću da se podižem ko Sizif, već ću da se borim dok ne poginem ko Viking. Što se čvršće držim, brže klizim. Stari propis svijet i novi svijet u igri. Više neću da se podižem ko Sizif, već ću da se borim dok ne poginem ko Viki. Znaš li gdje ste? Principi si dok na nama lanci sveč. Moj dom, tvoji su ovo hladni sjever. Mi smo to što tvoji su ovo strah i trepet. Ne bih sve po starom, već bih svijetom vlado. Možda uništim svijet ko Thanos. Pazim kuda hodam jer je svijet ko staklo. Sve je ratna zona, od kolijevke do groba sve je naša borba. Nema sunca, ni tako kap iz noja. Ništa ne možemo kasnije već zatim odma. Do zanu je napet, opakljeno užas. Čuvajte ranjeno, grad je do jutra. Moj rat je unutra, al naćemo raspetog, znaćemo kuda. Vidim, što se čvršće držim, brže klizim. Stari propis svijet i novi svijet u igri. Više neću da se podižem ko Sizif, već ću da se borim dok ne poginem ko Viking. Što se čvršće držim, brže klizim. Stari propis svijet i novi svijet u igri. Više neću da se podižem ko Sizif, već ću da se borim dok ne poginem. Svet kada izda me pronađem pravi, tako sve dok ne postanem lakši. Borba je obstajem dok traje rat, ili sve dok ne ostane poražen svaki. Premračni led razira sladne, prebacim slep tamo kad padne. Tada svašta mi pada na pamet, nestani ili budi hrana za rane. Gledao sam kazni u oči, ne spavam jer strasni su slovi. Svaki crn jer takvi su moji, ali ulivamo strah im u kosti. Pali baklje do jutra, ovdje stigu bez da nađem uputstva. Moj rat je unutra, pobjedim čak i dok šanse su nula. Vidim, što se čvršće držim, brže klizim. Stari propis svijet i novi svijet u igri. Više neću da se podižem ko Sizif, već ću da se borim dok ne poginem ko Viking. Što se čvršće držim, brže klizim. Stari propis svijet i novi svijet u igri. Više neću da